dragi gledatelji, dobra večer. Vi ste, kao što znate, u Novome srcu. Nije se dogodilo ništa nevjerojatno. Dakle, vaši televizori neka i dalje ostanu na ovim mjestima gdje su. Nemojte ih slučajno okretati, premda fra Ivan Matić sjedi sa moje lijeve strane, odnosno ja sam sjeo u njegovu fotelju. Ja sam Darko Pavičić, novinar Večernjeg lista, možda znate, možda ne. I nedavno smo razmišljali o tome kako fra Ivan zapravo cijelo vrijeme svoje goste ispituje o njihovom novom srcu. Pa smo došli do toga, ajmo mi vidjeti kakvo je novo srce fra Ivana Matića, gdje je on zapravo pronašao svoje novo srce, kako ga obnavlja, kako ga traži, kako živi s njim, kako ga daruje drugima itd. I evo ja bih započeo ovako jednom zapravo parafrazom ovaj naš razgovor. Ti ćeš se sjetiti nekada smo kad su se prenosili prijenosi klizanja Milke Babović, pa kad je znala reći za gledatelje koji imaju crno-bijele televizore, sad bi rekla fra Ivan Matić je u smeđem habitu. Dakle, zašto si odabrao taj smeđi habit? Zašto, kako si završio zapravo u fratrima, što te ponijelo, što te povuklo, evo, da nam možda malo to kažeš. Pa početak je negdje, evo, kada sam upoznao Svetog Franju, ono, čitajući jednu malu knjižicu Život Svetoga Franje. I tu je zapravo taj početak što se Franjevaštva tiče. Tu sam vidio zapravo da taj mladić iz Asiza i sam negdje doživljava to novo srce i sam je negdje bio u traženju i naravno onda otkriće, znači, evanđelja kao pravila života, kao oblik života. Kada je to bilo? Prosti, pa to je bilo, znači, 89. godine. Početkom 89. ja sam tada imao 21 godinu i to je bilo nešto što je meni doista otvorilo jedan novi svijet, jer ja nisam poznavao redovnički stalež, niti sam poznavao Franjevce, toliko jako površno mogu reći, ali je Sveti Franjo i taj način njegova života i gledanja na svijet, na sva stvorenja, kako je pjevao pjesmu Stvorova, kako je zapravo crpio tu snagu od onoga koji je stvoritelj svega toga, to me je zapravo oduševilo. Ali zapravo i prije toga ono što se može nekako i govoriti zapravo o novom srcu dogodilo se baš u tom susretu sa tom živom Božjom riječi. Znači, evanđelje ili ta riječ Božja je mene pokrenula. Ja sam u tom evanđelju, recimo čitajući evanđelja, rekao, pa to je silna snaga, to je stvarno jedna snaga, pa živi netko ovo, je li moguće da netko ovo živi? I onda je nakon toga zapravo Sveti Franjo došao kao onaj koji je to živio i koji je na neki način približio ljudima tu snagu evanđelja i to me je negdje otvorilo baš na ovaj put istraživanja nekako ili traženja tog vlastitog poziva. Meni je to zapravo bilo i otkriće ono da ja s 21 godinu mogu otići u redovnički život, jer nekako sam mislio da to odlaze djeca u sjemenište pa onako redoviti nekakav put. Ali evo, kažem, Sveti Franjo mi je negdje otvorio taj jedan novi put tada meni i naravno s oduševljenjem sam nekako ušao u sve to. Moj susret, ne znam, s fratrima ovdje na Kaptolu u Zagrebu, pa onda moj prvi samostan gdje sam ono došao i bio kao postulant, to je samostan na Trsatu, Gospa Trsatska. To je jedan period doista bio meni ono kao jedan novi svijet koji mi se otvorio. Ali ti si isto poput Svetog Franje prije toga živio svjetovnim životom. Dakle, bavio si se i glazbom. Da, imao sam svoj bend. Kako je to izgledalo? Pa evo i tu sam negdje vidio tu sličnost nekakvu s Franjom. Franjo bio trubadur, pjevao, svirao sa svojim prijateljima u Asizu. Jel? I tako, ja sam to nekako doživljavao. Pa ja sam isto to negdje živio sa svojim prijateljima, znači i glazba i bend i sve ono što smo doživljavali kao prijatelji i kroz glazbu i kroz to naše druženje. Bilo mi je nekako slično onako s onim što sam ja negdje zamišljao tad, ono kako je to Sveti Franjo u svoje vrijeme. I zapravo onda sam evo u Svetom Franji vidio, znači, mogućnost da mogu i ja doista krenuti jednim novim putem, baš zahvaćan evo tom snagom evanđelja,
danas, u ovo naše vrijeme i nekako evo, otkriti evo, što to gospodin od mene traži. Naravno da u početcima je to bilo ono, poput Svetog Franje, ono, gospodine, što hoćeš da učinim? To mi je isto bilo znakovito kad sam vidio da je Sveti Franjo to na početcima svoga puta i obraćenja pitao. Ali, i onda stvarno polako su se otvarala jednostavno ta neka nova vrata i te neke nove mogućnosti. Mene je sve to bilo novo zapravo i taj sam susret s Franjevcima, susret sa samostanskim načinom života. I onda naravno i ono što je tu isto bilo blisko, znači i to da su Franjevci ti koji na različite načine djeluju, znači pa evo i kroz glazbu, kroz druge načine, meni to bilo nešto predivno. Da li se možeš sjetiti toga trenutka, ako je to uopće trenutak, kad si osjetio da doista želiš i da možeš postati svećenik? To je sigurno neko traženje bilo prije toga. A postoji li taj trenutak u tvom životu da kažeš da? Tad sam u tom trenutku rekao Bogu da, želim biti Isusov svećenik. Da, ovo što si rekao, da, to je jedan period koji je bio baš u tom jednom traženju, unutarnjem traženju, jer događaj koji je meni negdje ostavio taj duboki trag je upravo taj događaj susreta sa živim Kristom, znači ta snaga te njegove riječi, da je on doista živ. I to je ono što je pokrenulo na neki način u meni sve. Jer naravno ja sam i odrastao u katoličkoj obitelji i sve je to bilo dobro, ali taj susret, znači to je nešto, evo, imao sam 21 godinu, znači to je ono susret koji je označio na neki način da novi početak u svemu tome. I naravno onda taj period ono traženje, ono, na koji način sad ja mogu odgovoriti na tu ljubav, na to što sam doživio. I onda tu polako dolazi naravno neko preispitivanje, ono, jel bi mogao, jer sam završio srednju medicinsku školu, da tu negdje nastavim ili, pošto sam se bavio glazbom, pa možda glazbom. Međutim, vidio sam da nešto dublje je bilo onako, jedan poziv, nisam ga razumio tad, a nisam ni mislio na posvećeni život, nego jednostavno, ono, imao sam osjećaj ono, kako odgovoriti na tu ljubav. I ovo mi je bilo sve nekako kao malo. I onda je došlo do toga kad sam upoznao, znači, Svetog Franju i način na koji je on odgovorio, meni je tu bio taj klik. Znači, potpuno se predati, znači dati svoj život. To je najveće što možemo učiniti u tom smislu. Znači, onaj koji nam se daruje, potpuno njemu se dati potpuno. I to je meni doista otvorilo na jedan put jednu totalno novu mogućnost da ja budem potpuno predan. Znači, i onda taj put posvećenja, znači živjeti u posvećenom životu, ići prema svećeništvu kao takvom. I to je stvarno bilo nešto sasvim novo. Evo, i naravno, kada sam odlučio i kada sam već zakoračio, to tu je onda započeo taj jedan put, jedna formacija, znači ono što je običajno, ali meni je to jako, jako ono u dubini, znači negdje bio kao taj odgovor, evo, to je ono što je gospodin negdje zaželio i sad odgovaramo. Dakle, dobio si novo srce, možemo reći. I što sada, što tada kad čovjek dobije novo srce? Što s njim? Kako živjeti s tim novim srcem? To je sad ključna priča, ne? Da. Što se radi? Pa evo, najprije tu je znači taj jedan život znači, u vjeri, u sakramentima. Ja sam tad započeo stvarno i živjeti sakramentalnim životom i sjećam se recimo onda tu su bile ono iskrene ispovjedi i taj susret sa Isusom koji je milosrdan, koji oprašta, koji liječi kroz te sakramente. Naravno, to je meni bilo isto nešto što je evo, usmjeravalo cijeli moj život sada tim jednim drugim putem i to je bilo zapravo to novo srce koje se negdje otvaralo Bogu. I što više sam se tu otvarao, ja sam vidio da jednostavno gospodin se ne da nadmašiti u toj ljubavi. Znači, sama ta činjenica da sam ubrzo nakon toga znači, i došao na studij, pa studij kao takav mi je bilo isto jedno lijepo iskustvo. Znači, profesori koji su stvarno bili profesori koji prenose tu živu vjeru. Zatim, nakon toga isto odlazak na daljni taj studij u Asis, znači u sam grad Svetoga Sisa. To sam te baš htio pitati. Dakle, ta poveznica tebe sa Svetim Franjom jako prati. Dakle, bio si u Asizu. Kako je iskustvo odande? Mislim, to je doista...
Pa evo, to je nešto što ja nikad stvarno nisam niti očekivao da ću, i da će mi se nešto tako i dogoditi. Znači, i to je nešto što nosim duboko u srcu. Znači, taj period dolaska u Asis, znači, živio sam u Porciunkuli, doslovno na mjestu gdje se sve događalo, gdje je nastao red, gdje je Sveti Franjo doživio, znači, tu Božju ljubav u toj maloj crkvici Gospe od Anđela. Tu sam boravio, studirao gore, znači, gdje je grob Svetog Franja. Znači, svakodnevno sam nekako bio u tom kontaktu i sam Asis kao grad, mjesto, hodočasničko mjesto gdje dolaze ljudi iz čitavog svijeta. Znači, ta jedna širina koja se nekako otvarala, susreti s ljudima iz različitih naroda i u tom istom, znači, kršćanskom duhu i to franjevaštvo koje sve povezuje, to je meni nešto bilo doista ono predivno, jer sam tu vidio kako je zapravo i evanđelje kao snaga koja zahvaća, znači, koja jednostavno mijenja ljudska srca. I evo, stvarno sam zahvalan Bogu za taj period svog boravka, znači, u gradu Svetog Franje, jer kasnije zapravo gospodin je otvarao i druge puteve gdje sam onda povezao to s ovim zašto sam bio u Asizu i zašto sam proboravio to vrijeme. Ali kasnije kada sam jednostavno bio na toj službi gdje sam onda mogao stvarno onako u konkretnosti doživjeti tu snagu, znači, te franjevačke obitelji po čitavome svijetu. To ću te pitati malo poslije, ali bih nakon povratka iz Asiza, zapravo iz Asiza se vraćaš u Zagreb. Da. I tu počinješ raditi s mladima, zapravo je to možda na neki način nukleus ovoga što radiš danas. Danas mladi u velikom broju dolaze u tabor i ti imaš sluha za njih, oni te vole i tu je to neko. Kako si zapravo, zašto si se vezao za mlade? Pa od samog početka, evo, i kad sam zapravo nakon novicijata, mi smo već kao bogoslovi tada, prva, druga godina teologije tu u Zagrebu, mi smo započeli rad sa franjevačkom mladeži. Znači, to je isto bilo spontano, onako, mi smo bili na tom jednom hodočašću i tamo smo doživjeli tu snagu, znači, te mladosti koja slavi, koja dolazi, znači, u grad Svetoga Franje. Bili smo na tom porciunkulskom oprostu i tako. Znači, to je bilo jedno veliko iskustvo svima nama i to je, znači, 92. godina kada smo onda i započeli franjevačku mladež kod nas. I tu je već, evo, taj nekakav rad s mladima i mladi su tu prepoznali, znači, tu jednu blizinu, znači, evanđelja baš po Svetom Franji i razvija se naravno dalje franjevačka mladež. Kasnije, evo, nakon povratka, znači, kada sam došao i kao svećenik, kada sam započeo 95. djelovati, onda je tu, naravno, tu su bili studenti, to je isto vrijeme bilo kada je jako puno studenata dolazilo na Kaptol u crkvi Svetog Franje. Tu je Pater Zvijezdan isto tako dugi niz godina radio i onda odrasli katekumeni koji su se pripremali za sakramente. Znači, to je isto bila jedna velika zajednica, živa zajednica i naravno franjevački svjetovni red kao bratstvo, jedno od brojnih bratstava. Sve je to nekako omogućilo da ono iskustvo koje sam imao i u Asizu, da sam tu na neki način onda to mogao pretočiti u konkretnom tom pastoralnom djelovanju u crkvi Svetog Franje. I to je bilo, evo, kažem, od 95. pa do 2000. Znači, to bi te nešto htio pitati, a to je danas jako važno. Što mladi traže od crkve, od svećenika? Što si ti prepoznao? Što oni žele zapravo? Pa, mladi traže s jedne strane, znači, nešto što je autentično, nešto što im može dati smisao i života i negdje poslanja, i traže zapravo to. I kada to nađu, to je onda nešto što im daje tu sigurnost i naravno kada se događa da to u zajednici otkriju, onda se stvara i ono pravo prijateljstvo i zajedništvo i onda je puno lakše mladima da u zajednici nekako i žive vjeru i otkrivaju, znači, svoj poziv i svoje poslanje. Ono što su nekako uvijek i sami mladi su znali reći, znači, oni su i u nama vidjeli svjedoke, znači, način na koji smo mi s njima živjeli, djelovali, njima je to bio veći znak ili veće svjedočanstvo nego nešto što ćemo možda i reći.
nego baš to što smo živjeli kao bratstvo, njih je to privlačilo, a samim tim se to zapravo događalo i među njima. I mi smo stvarno zajedno rasli u tom prijateljstvu. To su bila baš onako prijateljstva, iskrena, ta zajedništva. Mi smo jedva čekali da zajedno budemo, da zajedno razgovaramo, da zajedno neke inicijative negdje ono odradimo, da tako kažem, ili da budemo u nečemu što je njima bilo važno, jel da, u određenom trenutku. I to je gradilo upravo to jedno zajedništvo ili to bratstvo, kako mi kažemo. Svakako, u tom negdje periodu bilo je dosta mladih koji su isto tako sami otkrivali svoj poziv. Znači, bilo da se radi o duhovnom pozivu, bilo da su se negdje našli pa su tu bili zaruke pa onda i vjenčanja. I tako nekako se stvaralo nešto što sam onda već vidio koliko je to jedan veliki blagoslov za njih, za njihov život, za njihove obitelji. Evo i dan danas, znači mnogi koji su u tim početcima bili negdje kao srednjoškolci, danas su to zreli ljudi, ljudi koji su u svojim obiteljima, na radnim mjestima, svjedoče, na taj način svjedoče zapravo ono što su evo godinama negdje i gradili i primili. I to me stvarno raduje, jer vidim da je tu stvarno jedan veliki blagoslov Boži bio, jel? Koliko je to ovo o čemu sada pričaš važno, dakle, iz ove crkvene perspektive preslikati na neku društvenu? Dakle, da se mladima, vi ste im delegirali povjerenje bez daljnjega, dakle, dali ste im šansu, oni su vama prepoznali, što kažeš, autentičnost. Koliko bi se to trebalo događati u društvu, dakle, u jednom širem možda kontekstu, gdje se čini da mladima nekako ne ostavljamo dovoljno mjesta, da im ne vjerujemo dovoljno, da ih doživljavamo možda samo tek toliko zapravo bavimo se cijelo vrijeme sami sobom. Zapravo neki starci se bave, još stariji od nas se bave sami sobom. Pa da, tu je isto važno baš to što si rekao, nekako povjerenje. Kada se njima iskaže povjerenje, onda su jako kreativni. Znači, uvijek smo to mi doživjeli. Znači, veće inicijative i kreativnost je dolazila s njihove strane, a mi smo nekako, pa i ja kao duhovni asistent, ili jednostavno ono, podržiš, pomogneš i tako. Ali zapravo puno puta smo vidjeli koliko je ta njihova inicijativa i kreativnost velika. Baš zato što smo im nešto ono povjerili i mogli su tu stvarno dati sebe. I mislim da je to važno danas isto za mlade. Znači, dati im povjerenje, ne bojati se. Jer nekad, recimo, i ono, zna se reći, pa mladi su budućnost. Pa nisu budućnost, oni su doista sadašnjost. Znači, oni sada mogu dati jako puno i društvu i crkvi, jer oni sada nose nešto što je stvarno bogatstvo i što je blagoslov. Jel? Prepoznato i dati im priliku da to negdje mogu i prezentira, da tako kažem. To je nešto što se sada može događati. Evo, to je ovo što nekako i sad vidim koliko se na razini, recimo, i crkve i društva događa kod mladih ljudi koji su na taj način, znači svojom kreativnošću, svojom autentičnošću života, vjere, postali doista znak ovome društvu. Jel? I to me stvarno raduje. Već si spomenuo, dakle, nakon toga boravka u Zagrebu, odlaziš u Rim. Sad, da li se meni možda čini krivo, odlaziš ipak u administraciju? Da li je to suhoparan, administrativan posao u odnosu na ovaj živi kojega si živio ovdje, pastoralni? Kako je to bilo u Rimu? Pa ovako, ja sam isto mislio ono, na početku negdje kada me tadašnji generalni ministar Fra Giacomo Bini nazvao i ono, što me isto tako iznenadilo, znači, i rekao mi je da bi on volio da ako hoću da na taj način negdje djelujem u generalnoj našoj kuriji. Ja tad nisam razumio što to znači. Mislio sam možda da je to samo nešto administrativno, imaću ured neki koji tako. Sve to stoji, ali on je htio zapravo, on je prepoznao, jer on je dolazio tu i vidio je zapravo što se tu događa i s mladima i sa Franjevačkim svjetovnim redom i tako. I onda je on meni rekao, pa ne, kaže, nije to sad administracija, nego dosta tu ima i one animacije na razini reda. Ja bih to želio, evo, da to. Tada stvarno nisam niti razumio kako, na koji način, mislim. Kad sam došao i kad sam vidio zapravo koje su to mogućnosti, kako se zapravo otvaraju ti prostori, znači da ću baš po toj službi moći biti u kontaktu s različitim kulturama, s različitim narodima, s različitim zajednicama po cijelom svijetu,
I onda sam razumio što je on to zapravo rekao. Znači da to bude i ta jedna animacija, da se pomogne na neki način i mladima i Franjevcima. Znači, jer je moja služba je bila u tom smislu, znači, i prema mladima i prema starijima, ali isto tako i prema braći Franjevcima, gdje se onda nekako događala ta animacija na razini čitavog reda. I doista kroz jedan dugi niz godina, znači skoro 13 godina, taj jedan kontinuitet u tom radu. I ono što smo ovdje nekako doživjeli kroz taj rad s mladima, to se onda nekako diglo na tu razinu, znači, reda. I evo, mogu reći stvarno da zahvaljujući upravo tim iskustvima koje sam ovdje imao, to se nekako sada proširilo i to je zaživjelo na razini, znači, našeg reda i tog, znači, bratstva u svijetu. I to je nešto što je stvarno meni uvijek bilo onako veliko, jer kako je tu isto, znači, jednostavno gospodin otvorio te prostore i tu mogućnost, znači, da se stvarno i na taj način može raditi, animirati, znači, cijelo bratstvo praktički. Ali to je nešto bilo nešto neopisivo doista. I onda se opet događa svojevrstan zaokret. Zapravo vjerujem da ni to nisi očekivao. Evo te u Samoboru, u taboru, fra Zvijezdan polako odlazi, odnosno ti si već došao zapravo u to vrijeme kad se njegova bolest dijagnosticirala, on je još uvijek bio u snazi, koja je polako kopnila, slabila. Kako si doživio taj dolazak u Samobor? Pa da, evo, to je bilo, znači, ja sam došao i već se tada nekako znalo, znači, da je to teška bolest. To je bio svibanj ili kada? Ja sam došao u travnju. U travnju već. Da, ali u svibnju sam već počeo malo dolaziti pomagati fra Zvijezdanu, jer on već tad nije mogao sam, znači, voditi seminare. Njemu su i do tad već braća pomagala i Samobora i Zagreba i tako. Međutim, kako sam ja došao, onda provincijal me je zamolio ono da, pošto sada nemam neku službu, da tu budem nekako na raspolaganje. I to je nekako tu isto počelo s tim dolaskom, pa malo ono pomoć i tako. I onda se jednostavno vidjelo da Pater Zvijezdan više nije mogao jednostavno sam voditi seminar i tako. I onda polako se išlo za tim da stvarno netko bude uz njega, isto zbog zdravstvenog stanja, i da se nekako nastavi dalje to. Što se zapravo i dogodilo. Tako da je to isto nekako znakovito da se ponovno nekako dogodilo nešto. Znači, 95. sam ja došao na Kaptol, Pater Zvijezdan je još do 97. bio na Kaptolu, i tu smo bili taj jedan period zajedno. A onda, evo, nekako ponavlja se, znači 2013. ja dolazim, opet smo tu zajedno i opet zajedno negdje radimo. I na taj način se nekako onda i nastavlja, znači, ono što je on započeo, ovo, 97. u taboru. I doista tu sam vidio koliko je to zapravo bilo blagoslovljeno i koliko je to bilo nadahnuto da jedan takav centar postoji i koliki ljudi tu prolaze. Evo, i tu smo naravno zajedno bili. Ja sam bio uz njega sve do njegove smrti i nekako možda baš ono izbliza, ja bih rekao, baš ono imao milost biti u toj njegovoj blizini i vidjeti jednostavno kako jedan Franjevac, svećenik, evo, živi i svoje posljednje te trenutke života, ali koliko je tu zapravo tog povjerenja u Boga, tog darivanja do kraja i za ljude i za one koji su ga htjeli pozdraviti, ili jednostavno i sam taj interes uvijek za vrijeme seminara, on bi u pauzi, ja bi otišao kod njega da vidim kako je, onda on pitao ko je tu, kako je i tako. Mislim, koliko je on to živio s ljubavlju do kraja, stvarno, do zadnjeg je on to doživljavao kao nešto, evo, što je... Ti si bio najbliži tada njemu. Ti njegovi zadnji mjeseci su bili posebno teški svima onima koji su ga znali onako kakav je bio. Dakle, njegova riječ, njegov osmijeh, njegov pogled, dakle, to je bilo nešto što je osvajalo ljude, je krijepilo ih i tako dalje. Međutim, on je već pred kraj života prestao i govoriti, dakle, upravo ono u čemu je bio najjači, kad sam ga ja pitao, on kaže što ima, kaže imam taj dar govora, dakle, nema, pusti ove sve druge darove. Ne? Dakle,
Kako si ti doživio baš te njegove posljednje dane, neke tišine, promatranja onog njegovog pogleda, gledanja ljudi oko sebe, opraštanja ljudi pogleda, možda to tako možemo? Pa to je, i mnogi to znaju posvjedočiti, ali i osobno nekako sam bio svjedok toga. Znači, taj njegov pogled, to je bio uvijek nekako blagi pogled. Znači, on je slušao nekoga pozdravlja ili nekomu nešto govori, on je tim pogledom sve govorio. Tu je bilo, znači, puno ono ljubavi, puno sučuti, puno razumijevanja. To je nešto neopisivo, znači taj njegov pogled. I ono kad bi ja razgovarao s njim, isto tako. Ono što mi je isto ostalo jako duboko u sjećanju, znači mi smo zbog toga što on više nije mogao niti se kretati, pa smo onda tih zadnjih mjeseci, pol, dva, slavili Euharistiju, znači u njegovoj sobi. I to je bilo nešto posebno, doista. Ono, nekako ta Euharistija koja se događa tada, to je bilo nešto neopisivo. Znači, i njegovo sudjelovanje u toj Euharistiji. Jel? Znači, praktički ono kao raspeti Krist. Jel? I bez riječi, samo jednostavno svojim životom, svojom prisutnošću živi tu snagu Euharistije. To je mene, evo, i kao svećeniku stvarno jako puno značilo i tu sam vidio zapravo kako i ta žrtva, znači, se sjedinjuje s Kristovom žrtvom i u toj tišini, u toj šutnji, u toj čak skrovitosti možemo reći, ali zapravo se događa jedno veliko tajstvo, događa se nebo. Jel? To je ta snaga. Evo, to mi je nekako duboko ostalo stvarno u sjećanju. I njegov sprovod na kraju krajeva, oproštaj od njega je bio veleban, dakle ljudi su došli pokazati golemo poštovanje. I... Pa zanimljivo je to, evo i ovo, znači njegova se zapravo smrt ili prijelaz, kako kažemo, s ovoga svijeta dogodio u trodnevnici Bezgrešne. Seminar je bio u tijeku, znači ja sam normalno vodio seminar i ono četvrtak, petak, i u subotu u ranim jutarnjim satima, znači on umire. Jednostavno se onda, ja sam ljudima kasnije, znači iza molitve jutarnje rekao, evo, da je Pater Zvijezdan preminuo. I sad sve se to jednostavno promijenilo tada. To je kao da se spustila ta milost na sve ljude koji su bili na seminaru i onda su spontano počeli dolaziti mnogi ljudi. Znači, mi smo već tada, znači, onako i u kapelici izložili, znači, tijelo, tako da su ljudi koji su došli mogli, evo, i na taj način iskazati posljednju počast. I kasnije je, naravno, oko organizacije i sprovoda i to. Ali stalno je bilo ljudi. Znači, ljudi su neprestano dolazili. To su bili predivni trenuci svjedočanstva. Svatko je nešto rekao o njemu i tu dok su i meni govorili, onda sam uvijek nekako rekao, pa Bože moj, pa kao da je imao ne znam koliko života. Kad je to sve stigo? Znači, to su bili detalji iz života ljudi, obiteljski, ljudi koji su svjedočili nešto, ljudi koji su bili bolesni, ljudi koji su negdje u njemu doživjeli to Božje milosrđe. Znači, toliko tih detalja. I onda stvarno, ono, baš sam se mislio, pa Bože moj, pa koliko tu je trebalo imati vremena i za te susrete, i za te razgovore, i za to što su ljudi doživjeli. I naravno, kasnije, evo, kad se i sam sprovod događao, to je bilo nešto neopisivo. Mislim, nešto što Samobor ne pamti, ali mislim da to i nekako i na razini možda cijele domovine, ne znam, je li bio takav jedan sprovod. Mislim, to je nešto bilo gdje je neprestano, znači u bdijenju, ono, neprestano su dolazili ljudi i mi smo imali onako molitveno bdijenje. Znači, to je bilo nešto, mnogi su znali reći, to je bila njegova kao jedna zadnja duhovna obnova. Jer se tad su ono, jednostavno mnogi i koji su došli, i koji su nekako sudjelovali putem medija, doživjeli to kao stvarno jedna velika duhovna obnova koja se dogodila na razini domovine. I to je nešto što je stvarno, evo, i meni osobno progovaralo zapravo, evo, kako, evo, jedna osoba, jedan Franjevac, znači jedna posvećena osoba, jedan svećeni, koliko, evo, tu zapravo tog Božjeg blagoslova po njemu, jel, da u mnogim srcima, jel. I nakon toga ti praktički preuzimaš svu odgovornost, tako ću reći, za tabor i za sve što se događa u njemu u budućnosti. Taj tabor i dalje radi punom parom zapravo, upravo ta milost koja je bila prije i sve to skupa, to tvoje iskustvo od prije, nekako se sjedinilo zapravo sada u taboru i ta Zvijezdanova baština koja je ostala iza njega. Kako sad izgleda život tabora
Pa evo, stvarno, znači 20 godina slavili smo evo nedavno i znači to je stvarno nešto što je Božje, evo. Pater Zvijezdan je to nadahnuće negdje doživio i evo dao je svega sebe u to i tu se vide zapravo i ti plodovi i taj veliki znači interes ljudi koji žele, trebaju takvo jedno mjesto, treba znači jedno središte gdje će se stvarno događati ta duhovna obnova i to mnogi potvrđuju i to se nastavlja. Znači to je i dan danas, evo meni je skoro peta godina da sam u Tabor i da vodim kuću susreta Tabor i vidim jednostavno kako to stalno negdje teče. Znači, ljudi dolaze, novi ljudi dolaze. Nije samo tu da su neki problemi, ima i problema, ljudi dolaze radi toga. Međutim, vidim koliko ljudi zapravo baš iz te gladi za Bogom, za mirom, za mjestom gdje će se negdje sabrati, gdje će slušati riječ Božju i tako. Znači, to je nešto što se rađa u srcu i ljudi to žele. I onda, naravno, kroz to onda dožive i mnoge druge stvari. Znači, dožive susrete koji im ostaju onda, ono, ta prijateljstva. Znaju ljudi reći, evo, tu se osjećamo kao doma, tu ne trebamo niti glumiti nešto. Jednostavno, ta iskrenost, ta prijateljstva koje se događaju. I to je nešto što stvarno Tabor nosi u sebi. Jel? Ljudi se prepoznaju onda negdje vani, onda kaže, a, mi smo bili na Taboru, a, tebe poznam s Tabora i tako. I onda se tu nekako otvoreni ono, jedni prema drugima i ponašaju u toj iskrenosti. I Tabor evo nosi i tu jednu dimenziju, znači te vrlo konkretne, znači te neke promjene u ljudskim srcima. I kažem, evo, jednostavno to se nastavlja dalje i Bogu hvala stvarno da postoje evo tako jedno mjesto. Evo i mi smo se približili kraju ove emisije u kojoj sam ja bio voditelj, a ti si bio sada zapravo gost. Nadam se da, da ti je bilo jednako ugodno ili neugodno kao tvojim gostima koje ispituješ. Ja te ne pretendiram na tvoje mjesto, ja ću ti ga sada prepustiti. Hvala ti zapravo što si mi dopustio da gledateljima iznesemo tvoje novo srce, što si nam ga podijelio, jer ja znam da je to tvoje novo srce nije promijenilo samo tebe, nego da je promijenilo i mnoge ljude oko tebe i da i dalje mijenja ljude oko tebe i da će tako biti. Pa evo sad možda samo za kraj, dakle da kažeš kako si se osjećao u ovoj drugoj fotelji koja će ubrzo ponovno postati tvoja, ova moja kad ja odem doma. Pa evo, najprije drago mi je evo da se i ovo dogodilo i drago mi je evo da smo zajedno ponovno u ovoj emisiji. A evo, drago mi je i radi svih onih koji dolaze kroz ovu emisiju, jer nekako smatram evo da i putem ove emisije ljudi mogu čuti različita svjedočanstva i da negdje i sami naši gledatelji mogu doživjeti evo to novo srce, znači koje se događa neprestano. I taj poticaj i poziv da se i u svakome od njih dogodi to novo srce. Pa evo, to je ono nekako što i nastojim evo kroz ovu emisiju i nadam se evo da mnogi koji prate ovu emisiju stvarno mogu doživjeti upravo tu poruku. Hvala gledateljima i još ću te samo zamoliti na kraj, za kraj tvoj tradicionalni blagoslov. To je ipak, evo, ostavljam to tebi za kraj. Tako da završim ovu emisiju. Hvala ti još jednom. Hvala i tebi, Darko. Evo, sve vas lijepo od srca pozdravljam. Neka vas Gospodin blagoslovi, neka vas čuva, neka vas licem svojim obasija, milostiv neka vam bude. Neka Gospodin pogled svoj svrne na vas i mir vam svoj podari. Do sljedeće emisije sve vas od srca pozdravljam i želim vam mir i dobro.